Koliko je IT dio našeg društva i gospodarstva te kako on utječe na konkurentnost, govorilo se na konferenciji Digitalitech. Važno je istaknuti kako je upravo izvoz sve jača komponenta i generator rasta prihoda ovog sektora. Uz uspješne projekte privatnog sektora često se prepoznaju dobri primjeri državnih rješenja koja pridonose digitalizaciji Estonije, Finske, Kanade, ali i nama bližima Mađarske i primjerice Rumunjske. Sigurni smo i vjerujemo da je potrebno da napravimo jedinstveni brend hrvatske IT, ICT industrije i da kao takvi možemo nastupiti na evropskom i na svjetskom tržištu. Jedan od ciljeva udruženja za IT pri Hrvatskoj gospodarskoj komori je definirati, opisati i izmjeriti ICT industriju u Hrvatskoj. Druga stvar je bilo da se intenzivno uključimo u otvaranje naših tvrtki prema izvozu i novim tržištima. Treća stvar je bila da se pozabavimo ukidanjem administrativnih barijera koje koče današnju industriju. Četvrta stvar, da se povežemo sa ostatkom industrije i pomognemo im u krucijalnoj stvari, a to je digitalizaciji industrije, što je osnovni preduvjet njihovog opstanka i buduće konkurentnosti. I na kraju, da budemo aktivan partner javnom sektoru, državnoj administraciji, u njihovoj informatizaciji i povlačenju sredstava EU fondova. Omnia Consulti, tvornica istraživanja, analizirali su taj sektor u razdoblju od 2008. do 2016. godine. Istraživanje pokazuje kako je ukupan prihod hrvatske IT industrije u 2016. iznosio 19 milijardi kuna. S time da je između 2009. do recimo 2012. imali smo jedan puzajući rast, stagnaciju, puzajući rast, nakon toga 13, 14, 15 izrazito visoki rast, 16 ponovo jednu stagnaciju, a iza 17, nažalost, očekujemo isto tako jedan skromni rast ili stagnaciju. Istraživanje pokazuje kako se gotovo 80% ICT industrije, koja ukupno zapošljiva više od 25.000 ljudi, nalazi u Zagrebu. K tome, izvoz je sve jača komponenta i generator rasta ukupnih prihoda tog sektora. Evo, 2016. godini imali ste pad ukupnog prihoda na domaćem tržištu, ali izvoz je bio toliko velik da ipak generira određeni rast u 2016. godini. Izvoz danas učestvuje oko 28%, dakle svaka 28 kuna od 100 kuna je, od svakih 100 kuna 28 je izvoz. I to je jedna veliko postignuće. U sklopu konferencije održane su i dvije panel rasprave, pokretači IT industrije te društvo, gospodarstvo i država u digitalnom dobu. Bilo je riječi o regulativi, to jest načinima na koji ona utječe na realizaciju invencija i povećanje primjene inovacija u društvu i gospodarstvu.